Javnost mora znati što se događa. Dakle, vladajuća stranka koja ima apsolutnu vlast u ovoj skupštini je skupina interesnih ljudi koji se nisu mogli dogovoriti gotovo pola godine oko sastavljanja vlade. Sramota, osjećam susramlje dok vas sve skupa ovdje zajedno gledam. Zaslijepljeni ste egoizmom i privatnim interesima. Ne marite za narod, iskrivljivate i lažirate brojke o stanovništvu kako bi mogli ostvariti te iste osobne interese do kojih vam je jedino i stalo. Pokrali ste izbore i siguran sam kako bi ova skupština drugačije izgledala i radila da niste. Stvorili ste priljepke od oporbenih zastupnika i bahatite se. Vaša kratkovidnost i borba za vlastiti interes doći će ovaj narod glave. Naravno da neću podržati ovu vladu niti ovakav način izbora iste. Ponavljam, nek vas je stid i sramota kako ovo radite. Počevši od vas, predsjedniče, preko zastupnika koji čine vladajuću većinu i oporbenih priljepaka koji će svi zajedno ovo podržati. Hvala. Hvala vam, ja ću samo reći sve o poslovniku. Ne.